obično revolucija jede svoju djecu, svoju djecu Dobro i to je činjenica, ne? Uh -huh. Jer ovaj, tu smo vidjeli da je SDP dosta slab ako gledamo generalno, jer im trebala je pomoć. S druge strane definitivno ako ne prođu. Ako ne prođu onda su gotovi. Mm. I to je dosta hazarderski dosta je to ovoga ono na sve ili ništa dobro ulaze u rizik ali da i postavlja se pitanje još treće pitanje koje se postavlja koji je razlog takvog ulaska gdje ti imaš ležernu situaciju nemaš nekog ozbiljnog protokandidata za predsjednika ono proći ćeš uh, tom retorikom ajde ono uh, Najjezičavi si na političko sceno.